Moje ime je Ivan Biškup i radim u gradu Križevcima na radnom mjestu pročelnika za gospodarstvo, financije, EU fondove i javnu nabavu. Pa znači, uz pomoć EUCF-a grad Križevci je prijavio, kasnije je bio pozitivno evaluiran projekt izgradnje intermodalnog terminala, solarne elektrane i proizvodnje zelenog vodika. Križevci se nalaze na mediteranskom TNT koridoru i postalo je prirodno s obzirom da u Hrvatskoj, ako se usporedimo sa zemljama Sjeverne Europe, u Hrvatskoj ne postoji niti jedan intermodalni terminal. Mi smo ga mislili locirati s obzirom na našu geografsku poziciju, blizinu Zagreba, Varaždina, Koprivnice, znači kao nekih većih industrijskih središta, a opet se nalazimo na toj mediteranskom dijelu koji povezuje Rijeku sa Budimpeštom. Pozicionirali bi taj intermodalni terminal. S pomoć EUCF-a napravili smo investicijski model, napravili smo projektnu dokumentaciju za solarnu elektranu i počeli razvijati koncept proizvodnje zelenog vodika. Apsolutno jedno novo iskustvo, s obzirom da smo mi naučeni ono kad poravnamo sredstva prema europskim fondovima koji dolaze s nacionalne razine, više se bavimo dokumentacijom i pravdanjem sredstava nego se bavimo samom investicijom. U ovom slučaju je dobro da kroz tih 60.000 eura se dio može alocirati na interno osoblje, drugi dio se može alocirati na vanjsko osoblje. Ono što je tu bitno u tom samom procesu je odabrati prave partnere, partnere sa koji imaju znanje o specifičnim područjima. Ta intermodalnost u Hrvatskoj, bez obzira i na prometni fakultet koji imamo i u Zagrebu i u ostalim sveučilišnim središtima, nije toliko, možda je sa znanstvene strane istražena, ali nema u praksi, tako da smo mi i uz pomoć EUCF-a posjetili i najbliži nam bil u Mađarskoj, gdje smo vidjeli zapravo u praksi na koji način funkcionira sam intermodalni terminal. U fazi normalno da smo imali konzultaciju sa svim dionicima, napravili smo istraživanje lokalnog tržišta s poduzetnicima koji bi mogli koristiti taj intermodalni terminal, istraživanje regionalnog tržišta, znači Koprivnicu, Varaždin, Vrbovec i bliže gradove koji su zainteresirani za korištenje. Izradili smo projektnu dokumentaciju za fotonaponsku elektranu i također razgovori sa dionicima, ponuđačima tehnologije u razvoju zelenog vodika. Pa izazovi poteškoće kako u svakom projektu, tako i u ovom, jedan od najvećih izazova je zapravo priprema tak velikih projekata iz razloga jer mi kao grad, s obzirom na naš budžet od nekih 25 milijuna eura, gdje mi iz tog dijela financiramo različite potrebe od školstva, predškolskog obrazovanja, gospodarstva. Ovdje se događa da se radi o jednom projektu koji ima vrijednost 52 milijuna eura. S druge strane je malo znanja kako interno, tako i eksterno u Republici Hrvatskoj vezano uz zeleni vodik i intermodalnost. I uz pomoć samog projekta htjeli smo i ojačati te lokalne resurse kroz znanja, kompetencije da se steknu, da se može projekt kasnije u daljnjoj fazi čim kvalitetnije razvijati i eliminirati rizici. Pa apsolutno treba slijediti primjer i prijavljivati projekte za tehničku pomoć na instrumente poput EOCF-a. Preporuka je ono, kako god se to čini da ima se vremena ono 12 mjeseci do kraja provedbe, treba krenuti prvi dan nakon potpisa ugovora jer tih godinu dana prođe brzo i naravno odabrati kvalitetne partnere u pripremi i u odabiru ponuđača za tehničku pomoć i samim time osnaživati resurse, naučiti nova znanja i koja se kasnije mogu primijeniti.